U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić nastave danas nije bilo. Uz tek neke izuzetke. Mi smo, možemo reći, u djelomičnom štrajku, većina učitelja dakako je u štrajku, a ovaj dio učitelja koji je iskazao namjeru da radi za njih smo pozvali učenike prema njihovom rasporedu da dođu u školu. Kod nas su dakle i oba dana štrajka radili prvi razredi, a evo u ovom današnjem danu smo pozvali još učenike 4. razreda na njemački jezik, 5. A i B na geografiju i povijest i 8. razred na geografiju. Organizirano je čuvanje i produženi boravak. S obzirom da štrajk traje već više od tjedan dana, točnije od prošlog četvrtka kada nastave nije bilo u cijeloj Hrvatskoj, roditelji ali i učenici u novonastaloj su se situaciji već snašli. Za sve informacije, navode ravnatelji, stoje na raspolaganju. I dalje se prema voditeljima štrajka najavljuje nastavak toga i za ponedjeljak. Evo ja pozivam još jedan put roditelja da pratite obavijesti. Slobodno, bez ustručavanja, neka se jave ili na mail ili na onaj mobilni telefon na koji ću se ja javiti, ali to je moj broj, pa ćemo dati one detaljne upute vezano za nastavak rada. Jer štrajk se nastavlja. Baš kao što je i najavljivano, odustajanja nema do ispunjenja zahtjeva. Sindikati su tražili povećanje koeficijenta od 6,11%. Vlada im je na to ponudila 4% i to 2% ove godine, a 2% sljedeće. Takvu ponudu nisu mogli prihvatiti pa se štrajk nastavlja i dalje. No konkretne ponude na stolu i dalje nema. Kako su predstavnici sindikata danas istaknuli, čekaju da ih vlada pozove na socijalni dijalog. A premijerovu ponudu o povećanju osnovica svim javnim službama ne vide kao ispunjenje njihovih zahtjeva. Mi tražimo da se jednostavno postavimo u gabarite koliko Hrvatska država može. Čudesno je kada smo mi pregovarali da Hrvatska država za profesore nije mogla ništa. A onda se pojavio inat kod našeg premijera i čudesno se ponudilo, pa ne sa tih 300-400 miliona, već 1,2 milijarde, da kome? Da svima. Profesori, nastavnici i učitelji strpljenja čini se više nemaju. Kada vam otmu, onda vam otmu 6% odjednom. Onda vam vrati nakon izlaska iz krize, ne zato što to želi, ne zato što misli da treba. Svim javnim službenicima se vrati 2+2+2, to je 6% u 2018. godine. I onda vam govori da je to povišica nečega što ste imali 10 godina ranije i što imate po sporazumu dogovoreno. Odaziv na štrajk je velik i u osnovnim, ali i u srednjim školama Brodsko-posavske županije. Imamo 11 škola, ali jedna škola uopće nije u sustavu sindikalnog organiziranog rada. U ovih 10 škola sve su u štrajku. U jednoj samo školi se uspjelo djelomično organizirati nastava, to je na gimnazija u Novoj Gradiškoj. U svim ostalima nastavnici su gotovo svi, većinom svi, to govorimo o vrlo, vrlo visokom postotku, od 95 do 100% zaposlenika. Najveći dio naših stručnih suradnika također je u štrajku. A bit će i u ponedjeljak. Sindikati su poručili kako su napravili plan štrajkanja do blagdana svih svetih, a onda će po potrebi isplanirati sve do kraja polugodišta.